Gospodo, oficiri i vojnici takozvane JNA, ovo je naš posljednji poziv vama, koji napadate nas i naš grad, da mirno i dostojanstveno bez oružja i oruđa napustite kasarnu i da se predate braniteljima grada. Ovo je prilika da spasite vlastite živote i živote građana Bjelovara. Neodgodivo i to odmah, a najkasnije u roku do 30 minuta, napustite vojarnu bez oružja i oruđa. Prestanite s upotrebom vatre. U protivnom vam ne jamčimo sigurnost i sami ste odgovorni za svoju sudbinu. Barutana kad je eksplodirala, ja su sad ne znam točno datum. 29. rujna 1991. Kovi? 29. rujna 1991. 29. rujan 1991. Kad su vidjeli ovi iz Jugoslavenske narodne armije da tu ne bude nikakvog pomaka za njih, onda su oni tu barutanu digli u zrak, minirali. Da, da. Oni su to minirali. To onaj major napravio, da, da, Milan onaj. Tijelo je cijeli taj... Da, to je bio oficir Jugoslavenske narodne armije. I on je radio svoje, a mi smo htjeli to oružje i to, jer je to bila velika opasnost za cijeli grad. Bilo ih je 11 tamo, neko više, neko manje, kako bi se reklo, raznesen. Tjelesine svuda, krvi svuda. Stravično je izgledalo, sva šuma drveća koja su praktički dignuta iz zemlje s korijenjem, to je bila jedna stravična, jaka eksplozija, to je bila jedna stravična slika. Sve se zatreslo, prašina je padala, prozori su se tresli. Sve ono što smo gledali, vidjeli oko sebe, nismo znali u tom trenutku šta se događa. Kako si se osjećala kad si saznala da je puknula barutana u Bjelovaru? Bila sam blizu prozora i onda neko mi je nešto reklo da se maknem od prozora. Ja sam se maknula i nije prošlo koja minuta, to je... Puknula ta eksplozija, prozor je se razbio. I prvo sam vidio jedan mali kao dim onak iznad šume i baš sam se okrenuo i držao fotoaparat u ruci. I onda je odjedanput iz tog dima izašao veliki plamen.
20 metara iznad šume u polukrug veliki plamen. I onda je iza plamena se pojavila kao dim u obliku gljive, kao atomska bomba. Kako ste uopće saznali da je eksplodirala baš barutana? Nismo mi to uopće znali, nismo to čuli s ovoj teškoj detonaciji i onda to bilo preko radio Bjelovara objavljeno. Kad je došlo, to je bilo u to vrijeme kada je tvoj tata išao u vojsku. Onda sam ja više bio baziran na tom kako bude s njime i kako će on proći. Znaš, da. Moj sin je taman došao iz vojske i za kratko vrijeme je počeo rat, morao je ići u rat. Ja kako radim na rengenu, nekada je bila stara kiruška ambulanta u podrumu kirurgije i tamo su se prihvaćali ranjenici koji su dolazili sa barutane. Ranjenici su se vukli iz automobila, iz hitne pomoći, iz vojnih kamiona. Bilo je svuda po kirurgiji, po podu, po pomoćnim ležajima, svud su zapomagali, ležali, krvi je bilo svuda. Osjećaj je bio strašan. Mi smo čuli uzbunu od Bjelovara, pa sad moramo se skloniti u podrum, znaš. Pa mi smo obrnuto to shvatili, pa kad je bila uzbuna za van, mi unutra. Kad je bila za unutra, mi van. Sve krivo smo to shvaćali. Jesi bila jako uplašena, znači kad se to dogodilo? Ne znam sama opisat da li je to strah ili... Uglavnom nije se čovjek osjećao sigurno i dobro, jel? Sklanjali smo se, da. Jer nismo znali šta će biti. Tako smo mi bili u strahu i stalno slušali radio. To su bili pretežno mladi. To su bili mladi ljudi koji su htjeli su doprinijeti, htjeli su dati svoj doprinos jer su smatrali da osvajanjem te barutane, tako zvane skladišta, jednog od najvećih skladišta oružja u ovom dijelu Hrvatske, htjeli su da osiguraju oružje i ta eksplozivna sredstva i za vođenje našeg obrambenog rata. Bio sam još taj dan u barutani, jer kum je bio zapovjednik sela i u to vrijeme nije bilo oružja i on imao kamion i kak su mi bili sitni djeca i to sve, onda smo mi odozada u kamionu stajali i slagali to oružje
biti nisam ništa vidio, samo smo slagali to oružje i onda se cijelu noć čistilo i pripremalo za obranu Bjelovara. A koliko si bio star tad? 15 godina. Hoćeš ti još nešto reći? Misliš... Dobro, rekla si da baš ovo te ne zanima jer ti, recimo, ti podaci kako se zvao zapovjednik kasarne, kako se zvao ovaj onaj... Pa ne, to mi... Zapovjednik. To ti više ovako hoćeš intimno osjećanje. Da, osjećanje. Sjećanja, kao sjećanje i osjećaj, mm-hmm. Da.